da ih podržimo i da nam počnu uveseljavati na naši dan. Izvolite. Evo ekipa, hvala lijepo na ovoj uvodnoj svirci, nastavit ćete nas zabavljati i kasnije, jel tako? Ok, cijeli dan, jel da? Sve 50 eura, evo čuli smo. A ovdje je s nama ekipa koja nam je pripremila ovog ukusa od vola, vi se kako zovete? Tomislave, evo kako je bilo pripremati vola, kakav je to osjećaj, je li vam pušti ili vam je napor? Pušti je napor, traje to 2 dana, evo ove godine vidiš to, drugi put, znači prošlo sam to radio. I nastojat ćete da postane tradicija? Da, ostane tradicija, nastavlja dalje. Vi ste iz DVD-a Leneš Križevački, kako se okupljate? Je li problem dogovoriti se ili svi jedno čekate da priorete poslu? Što se toga tiče, tu nema problema, to se dogovori. Ekipa je jednostavna koja je oko toga. I tako. Ok, znači možemo vas i u drugim prilikama isto posjetiti. Ok, ovdje s nama je gospodin Miroslav. Miroslave, gospodine, vi ste ovdje, možete li nam reći nešto više o volu, koga je dao, koliko je težak? Evo, vola je sufinancirao grad Križevci, uzgojio ga je naš vatrogasac Kovač, Josip Kovač iz Leneša Križevačkog i on je bio glavni organizator što se tiče pečenja vola. Alfa i Omega, u redu. Počeli ste jučer u prije podnevni sati, 15 sati trajalo počenje. Rekli ste koliko otprilike je težak, koliko će biti podnije? Evo, do sad ovo je najteži 670 kila žive vage. Pa evo, možete zapisati za ono što nas čeka, biti za sve. Evo, red se ovdje stvara, vidim, zaista je dugačak, ako netko također želi kušati vola, slobodno neka se priključi, neka stane u red, to je poslastica. Koliko dugo se vi bavite ovim poslom? Evo, počeli smo tek prošle godine, dakle ovo je čini mi se 5. vol kojeg je DVD Leneš Križevački u suradnji sa javnom vatrogasnom postrojbom kojeg su ispekli. Evo, ja vas želim sve skupo pozdraviti u ime grada Križevaca kao gradski vijećnik, u ime javne vatrogasne postrojbe, u ime DVD-a Leneš Križevački. Želim vas pozvati, evo, bit će vola dosta za sve na podjeli, želim vam dobar tek i ugodno se osjećate ovdje.